Naše oružane snage imaju jednu veliku vrlinu, a to je da su izrasle iz pravednog obrambenog rata. To znači da po prirodi stvari uživaju maksimalno povjerenje građanki i građana i da je taj ljudski faktor, bez obzira što sad već imamo dominantno u vojsci generacije koje nisu bile u Domovinskom ratu, posebno motiviran i posebno angažiran u izvršavanju zadaća. Ja vam moram reći, bio sam u Afganistanu, bio sam na Kosovu gdje je naša vojska, bio sam na sirijskoj granici dok smo bili tamo u izraelsko-sirijskoj granici i nikada i ni od koga, a tamo su zapovjednici, ozbiljni čelnici, vojni čelnici ili NATO saveza ili UN-a ili nekih zemalja drugih, nisam čuo ništa osim maksimalnih pohvala. Dakle, vojska nam je uspješna, može odgovoriti na sve zadaće, a odgovorila evo i ovdje u Slavoniji kad su bile poplave. Znate kad su stvari krenule prema sigurnome i ko je najveći doprinos dao. Ne umanjujem ja doprinos ni drugih službi, ali je bilo očito da je najorganiziranija ekipa Hrvatska vojska. I zato mogu reći da je taj aspekt naše vojske, naše oružanih sila na najvišoj mogućoj razini. Iako sam ministrica obrane bila pred davnih, dalekih godina, više od 10, dosta više od 10, zadržala sam dobre kontakte, imam široku komunikaciju i sa visokim časnicima, dočasnicima i sa običnim vojnicima. I iz te komunikacije, pa i svog osjećaja mogu posvjedočiti da je predsjednik Josipović svoju dužnost vrhovnog zapovjednika obavljao i više nego što mu to Ustav nalaže. Nije samo koordinirao sa visokim časnicima sve ono što se mora, nego je bio vrlo otvoren i pristupačan svakom vojniku. Sam je ovdje spomenuo da je obišao mnoga krizna žarišta gdje naši vojnici, časnici i dočasnici predstavljaju Hrvatsku i čuvaju mir ili se bore za mir u svijetu na tim kriznim područjima. Bio je otvoren i dostupan svakom vojniku sa puno razumijevanja, puno osjećaja i puno ljubavi. Mi smo koliko ja sad sudjelujem u tome, proveli ozbiljne reforme u oružanim snagama. Profesionalnost je još narasla. Sad smo po prvi puta organizirali pričuvu. Ona je teoretski postojala, ali zapravo nije postojala. Sada postoji, evo nedavno smo imali prvo okupljanje pričuve tu u Slavoniji. Mi smo uveli jedan novi, bolji, to ćemo u drugom mandatu ispolirati onako kako treba, uveli smo obrazovanje koje ima sveučilišni rang. Mi smo vojnu industriju i naše znanja vojna pretvorili u izvozni proizvod. Mi možda nemamo najsuvremenije avione, sigurno ih nemamo, jer zato nemamo novaca i nema te vojne politike i vrhovnog zapovjednika koji danas može za ne znam koliko milijardi kupiti borbene avione najnovije generacije. Mi te novce nemamo, kratko i jasno, ali imamo nešto drugo. Imamo znanja i sposobnosti i dolaze iz nekih zemalja. Naši piloti obučavaju, recimo, pilote iz Omana. Mi smo ovdje centralni punkt, da tako kažem, za format A5 koji NATO savez formira za područje jugoistoka Europe.